Kada pogledamo gradove smještene duž jadranske obale, nekako je teško odlučiti se koji je ljepši, zar ne? Počeo od Šibenika, koji mi je neopisivo lijep, zatim čudesnog Splita, moćnog Dubrovnika, raskošnog Rovinja i Poreča, ali i malih i ušuškanih mjesta poput Trogira i Umaga, svaki od ovih gradova pružit će vam zaista jedno posebno iskustvo. Ali šta ako bih vam rekao da u gradu kojem se nalazim upravo sada možete da pronađete najveću katedralu na čitavom Jadranu, zatim jedan od najstarijih muzeja u Evropi, prvi univerzitet u zemlji i jedan od najstarijih u svijetu, te nevjerovatna mjesta za kupanje sa kristalno čistom vodom poput ove ovdje. Vežite se ljudi jer krećemo u jednu novu avanturu. Taj grad je Zadar, koji sa svojih oko 70.000 stanovnika predstavlja jedan od bisera ovog našeg kraja, ali i grad u kojem ćete na samo jednom mjestu vidjeti nestvarnu istoriju, kupati se u čistom moru, uživati u ukusnoj hrani, te doživjeti vjerovatno neke od najljepših zalazaka sunca koje ćete ikada vidjeti. A prije nego krenemo sa obilaskom grada, hajde da vam pokažem dvije stvari koje vas mogu zanimati prije nego dođete ovdje, a to su cijene smještaja i parkinga u gradu. Evo da vam pokažem kako izgleda naš smještaj koji smo mi rezervisali. Prije svega velika preporuka bi bila da smještaj rezervišete dosta unaprijed. Cijene su zaista otišle gore, vrijeme je sezone i zaista ogromna preporuka jeste da rezervišete apartman unaprijed. Naš stan koji smo mi uzeli je za 3 osobe i platili smo ga 210 eura za 2 noći. Ovdje imamo kupatilo, spavaću sobu, a ovamo se nalazi i trpezarija sa dnevnim boravkom i kuhinjom u kojoj može da se smjesti još jedna osoba. Ovaj smještaj se nalazi na nekih 5 minuta od starog grada, pješke 5 minuta od starog grada i mi smo rezervisali nekih 2 sedmice unaprijed, što je možda bilo kasno. Stoga jedna, eto, opet preporuka da smještaj rezervišete dosta unaprijed. Nosiš svoju torbu, a? Vrijeme je bilo. Šta misliš, koliko je stepeni unutra? Ala 500 stepeni, kao pecanje. Znači. Šta kažeš, Luka? Na kesa smeća što je bilo. Ja, ne jedeš najbolji dio pice. Ne. Ne, najljepši dio pice. Ono je ječ, a imam svoje ove. To je grije. Imali ste prilike vidjeti neke od cijena u gradu, a kada dođete u Zadar, predlažem da vaš obilazak započnete sa jednim od najautentičnijih iskustava grada, a to je vožnja posebnom barkom koju ćete sada vidjeti. Ova barka je sasvim sigurno jedan od zaštitnih znakova grada, a čovjek koji me upravo vozi nosi naziv Barka Joli. A ja se bavim već 40 godina s ovim poslom. Pa tu je meni tetak radio i ja kao dečkić sam dolazio kod njega. Najprve smo skakali po barki, igrali se. I onda tako uz njega sam pomalo zavolio ovaj posao. Već dugi niz godina Barka Joli prevoze lokalce, ali i putnike ovim krajem sa jedne strane poluostrova na drugu, njegujući ovu jedinstvenu tradiciju
ali isto tako omogućavajući svima da na najbrži način stignu iz starog grada nazad u grad. A koliki broj ljudi se recimo danas bavi ovim poslom ovdje? Ima nas pet. Ima vas pet? Radi mi tu dva sina i zet. A kad sam ja dolazio prije 40 godina, onda nas je bilo 8. E sad nas je 5 i sve se smanjiva jer je manje posla. Znaš, više se ništa ne odvija u gradu, grad se seli i onda tako, evo, u sezoni sad ima, ali zima je jako slaba. A prije je bilo i u zimi i u liti. A voziti inače bukvalno od 7 jutro do navečer ili kako vozite? Vozimo od 7 do pola noći. Do pola noći? Da. Wow. I da li mislite da nešto ovako postoji bilo gdje u svijetu, nekoj drugoj zemlji? Ne. Ne, baš ovako ne. Ima na motor. Aha. Ima, ali ovako, evo, ovo je jedino. Nakon ovog ugodnog razgovora stigli smo i u stari dio grada, a predlažem da njegov obilazak započnete posjetom crkvi Svetog Donata, sasvim sigurno jednim od najvažnijih objekata u gradu. Crkva je dobila ime po biskupu od Donata koji je rođen ovdje, a izgrađena je u 9. vijeku na temeljima rimskog antičkog foruma koji se nekada nalazio na ovom mjestu. A sa svojom visinom od 27 metara bez dileme predstavlja ponos ovoga grada. A odmah pored crkve nalazi se i zvonik katedrale Svete Stošće kojeg sada vidite, a koji sa svojih 60 metara visine inače predstavlja najvišu građevinu u gradu na koju se za 3 evra možete popeti na sam vrh te doživjeti vjerovatno jedan od najboljih pogleda na Zadar. Inače, sama katedrala građena je u dva navrata. Prvo u 12. a zatim u 13. vijeku sa sačuvanom starijom građevinom iz 9. i 11. vijeka. Baš ta starija građevina se uzdigla na mjestu starohrišćanske bazilike, pa tako možemo reći kako period njene gradnje seže još u 4. i 5. vijek, čineći je najstarijim religijskim objektom u čitavoj zemlji. Topla preporuka da se popnete gore, da doživite taj zaista nestvarni pogled. Mada ako baš niste ljubitelj hodanja, onda će vam možda šetnja ovom ulicom mnogo više prijati. Nekako, ukoliko želite da osjetite kako Zadar zaista živi, onda jedno od najboljih mjesta za to Kale Larga ili Široka ulica gdje se nalazimo upravo sada, koja će vam ispričati neke svoje priče. A ima ih toliko. Jedno od njih kaže da je ova ulica starija od samoga grada, najviše zbog činjenice da je bila formirana i prije nego su je Rimljani pretvorili u centralnu ulicu ovog mjesta. Sama pomisao na to baš je nekako nevjerovatna. Zar ne? I dok koračam ovim pločnicima, ne mogu, a da se ne zapitam kako su izgledali oni koji su njom koračali stotinama godina unazad. Kakva je bila odjeća koju su nosili i čime su se bavili? Da li bi oni na trenutak ovako samo zastali da posmatraju ovo okruženje oko sebe, upijajući svaki njegov detalj, baš kao što ja to radim sada? Ovdje se skupljaju stari, mladi, turisti i lokalci, te zaista teško reći da li ovo mjesto izgleda ljepše sada danju ili noću, kada ulice ožive, kafići se napune, te nastane jedna zaista posebna atmosfera. Da,
Jedno od najvećih neispunjenih želja koje imam je vjerovatno ta da naučim pjevati, ali ljudi koliko god pokušavao, prosto ne ide. Oni koji su nekada provodili neko vrijeme sa mnom znaju da uvijek puštam neku latino muziku. U jednom periodu sam čak počeo da sviram ukulele jer sam imao želju da ovako kao ovaj gospodin ovdje dođem u neki grad i da vrtim nekih 5-6 pjesama stalno, jer budimo realni, niko vas ne sluša duže od tih 5-6 pjesama. Ali mislim da je Bog rekao, ne možeš imati sve u životu. Ne možeš imati dobre roditelje, sjajnu curu, vrhunske prijatelje, putovati stalno, imati najbolji posao na svijetu. Bog je prosto rekao, moraš ostati skroman, zato nećeš znati pjevati. Iako činjenica da smo sinoć legli dobro iza ponoći učinila da smo ovo jutro htjeli ipak malo da produžimo naš san, odlučujemo da poranimo, da krećemo ka gradskoj tržnici smještenoj u ulici pod Bedemom, jednom od najživopisnijih mjesta u gradu u kojem ćete moći kupiti svježe voće i povrće, ali i tek uhvaćenu ribu iz mora. Ali ono što je isto tako veoma zanimljivo, vidjet ćete i ove stare fotografije koje nekako pokazuju kako je ovo mjesto izgledalo. Ali ljudi, pored tuna, pored oslića, pored lignji, pored škampi, pored raznih drugih riba, imate priliku vidjeti nešto što vjerujem da ne viđate često, a to je prava pravcata ajkula. Koliko dođe kilogram tune? Sveti je po 25. Po 25? Wow. Jedino ovo 35. Ovo je štampi. Da, da. Wow. Počeo sam raditi od 5. osnovne. Kad sam bio s čačom, ovo me drži otac. Tad sam dolazio samo sezonski raditi, a sad kad sam završio školu, radim ono, cijelo lito, cijelu zimu, cijelu godinu. I prodajem ono, zimi malo slabije, ali liti se malo dalje bolje odraditi. I evo, od ribe imamo oslić iz parangala, domaće lignje, kozice malo veće, malo manje, škampe imamo, tune. I ribe oborite imamo, brancino rade, zubace, pagre, kovače, škarpine i tako. Koja je reći cijena? Na primjer, liganja vam dođe 25, također i tuna isto, osliće po 13 eura, škampi su po 30 i ove kose manja primjer po 20. Ali pored ribe, na pijaci ćete pronaći i dosta svježeg voća i povrće. Pogledajte kako ovo sve prelijepo izgleda, sve svježe, sve domaće. Sada ćemo potražiti neke smokve, neke breskve, onako nešto sezonski. Može pola kile smokvi i pola kile breskvi. Aha, ako nije problem. Vidimo da je cijena za kilogram breskvi 3 evra, za kilogram smokvi 4 evra. Smokve nisam jeo godinama, vjerovatno, mada u selu kod bake imamo. Možda ne ovako dobre, ali... E, hvala ti. Slične smokve. Pola kile jest. Pogledajte kako su svježe. Sve će ovo da nestane brzo. A došlo je, ljudi, vrijeme i za kupanje na plaži. Iako u Zadru postoji nekoliko sjajnih plaža, mi smo sada na plaži imena Kolovare, koja se nalazi veoma blizu starog grada i koja je meni lično jedna od najdražih.
neko se kupa, neko... Neko sjedi u hladu. I šta igra? E, probetice. Mama za igricu. Nakon kupanja nekako ne želimo da se udaljimo od mora, pa sada krećemo na možda i najljepši dio ovog putovanja. Vozimo se ka ostrvu Ugljan koji se nalazi odmah preko puta Zadra, poznatom kao ostrvu maslina i čiste, netaknute prirode. Par do koji voli naše more. Eto, širom obale imate pregršt uvala. Poput ove gdje nema apsolutno nikoga. Gdje je voda prečista. Gdje čujete jedino ovaj zvuk. Zrikava se oko vas. I gdje imate apsolutno nije. Hvala ti što si nas ugostio ovdje i što si nam nekako predstavio ovaj grad na najbolji način, jer koliko god je grad kao grad lijep, zbog tebe ćemo ga pamtiti onako baš kao posebno mjesto. A sada smo na ostrvu s kojeg si došao, o kojem si nam pričao prošli put i koje je onako jedna skroz nova dimenzija ovog ovdje kraja. Taj grad je, kao dijete sam ga odavde gledao s ove rive, i uvijek gledaš svjetla toga grada i to ti se čini nešto, ne znam, kao da te neko sad kaže ajmo sutra u New York. A tako je meni kao djetetu bio taj pogled na Zadar. Moj otac je živio u Zadru i radio u Zadru i on je bio vikend tata. Ali počeo me je voditi na košarkaške utakmice, jer mi smo, Zadar je grad sporta, ali prvenstveno grad košarke. Kad sam imao 10 godina. Sad zamisli kad te iz ovog jednog otočkog okruženja koje imalo jednu vezu dnevno, jednu poveznicu sa Zadrom dnevno, odvedena u Jazine, legendarne Jazine, na košarkašku utakmicu i ti kao dijete si sa ne znam, 5000 ljudi u dvorani koja realno primi 1500, 1700, nagura se i ti to kao dijete to doživljavaš normalno kao čudo. Spominjao si mi da si imao opciju da ideš, da živiš na Novi Zeland, čini mi se. Nekada, šta je to što te vuče Zadru, što te vuče Ugljanu i zašto si ostao ovdje? Pa Dalmacija je jedna posebna regija u Hrvatskoj, taj dalmatinski mentalitet koji je prepoznatljiv i kojeg su ljudi volili i zbog kojeg ljudi iz cijele Europe i iz cijelog svijeta dolaze u Dalmaciju. A to je vic, pisma, šala. I onda kad neko dođe u Dalmaciju, onda kaže Dalmatinci su lini. Onda ja odmah poludim. A je, Dalmatinci su lini za ljude koji dođu u 10 sati na plažu i vide ljude kako stoje
tamo ispod nekakvog borića i pričaju i kao ništa ne rade. A oni ne znaju da su ti ljudi ustali u 3 i 4 sata ujutro da bi do 8, dok nije ovo prejako sunce, napravili sve ono što bi trebalo napraviti i onda normalno u 10 sati su ispod borića. Ali su ustali u 4. Ja se sjećam, dok sam živio na ovom otoku, mi smo sadili krompire i mene moj tata dizao u 4 sata ujutro, idemo vaditi krompire, jer poslije 8 se nije moglo raditi. Poslije 8 je bilo toliko sunce, da ne možeš raditi. Znam da sam ti rekao već 10 puta da je riba bila najbolja koju sam skorije vrijeme jeo, svaka čast i za svu hranu i za sve. Meni je 5. put u Zadru generalno i svaki put kad se vratim naučim nešto novo, ali iskreno nisam ni znao da postoji ostrvo. Ovo ovdje kad smo danas bili na plaži, putovao si i dosta smo vidjeli plaža drugačijeg tipa, ali more kao more mislim je jedno najljepše koje postoji. I mislim da mi sami nismo nekada ni svjesni koliko je kraj u kojem smo nekako, da kažem, si nastali prelijep. Sama prilika da imaš zvukove poput ovih sad ovdje, da se kupaš u vodi gdje nema nikoga, a opet da si tu jako blizu nešto što zbog čega bi se teško bilo preseliti jednog dana. Ja se uvijek na ljude vraćam. Kad sjedemo ovdje ispod borića, tamo na onoj rivi gdje smo se iskrcali jutros, onda sjednim sa svojim sumještanima, rodbinom, rođacima, jer smo svi tu nekakvi rođaci, ali je to ipak otok. I onda pogled na samu uvalu ma gdje to, naši ljudi to kažu, gdje to ima na svijetu? A ja im onda kažem, ima. Onda oni mene pogledaju i kažu, a kako ima, pa nema nigdje ljepše. Ja kažem, ovo je prelijepo, predobro. To je u našim očima, u našim srcima, mi smo se tu rodili. Ali ima lijepih uvala i na drugim mjestima, ali ljudi su ti koji čine ljepotu njegovog mjesta. Jer na kraju ti se vraćaš zbog ljudi. I to, ja volio da to svi razumiju, da nije dovoljno samo da je nešto lijepo kao što je ova uvala lijepa, nego da su duše tih ljudi koji tu žive lijepe i da svatko ko dođe tu ljepotu duše osjeti. Iako ne znam mnogo ljudi u Zadru, ako su svi kao Jadran, halal vam vera ljudi. Naime, do prije svega mjesec dana se uopšte nismo ni znali, a nakon što sam na jednu grupu na Facebooku objavio da dolazim ovdje i da tražim parking u gradu, on se ponudi da auto ostavimo kod njega, da nas odveze na aerodrom, te nas kasnije pokupi sa aerodroma, a na kraju nas i pozva kod sebe na kafu, gdje smo dobrih 3-4 sata pričali o košarci i putovanjima. Ako postoji enciklopedija ovog sporta, to je ovaj čovjek, te ako dobijete priliku da ga nekada upoznate, potpisujem da ćete biti oduševljeni sa njim i njegovom divnom ženom. Zaista je fascinantno kako na jednoj ovako maloj površini stane toliko nevjerovatnih stvari, a ova pored koje se nalazimo sada je možda jedna od najneobičnijih. Naime, ovo što čujete sada ovdje su morske orgulje, instalacija koja je postavljena nekih 70 metara duž obale, ispod kojeg se nalazi 35 cijevi orgulja različite dužine nagiba, koji će svaki put kada naiđe neki novi talas da vam otpjevaju novu melodiju. A odmah kraj orgulja nalazi se još jedna instalacija koja nosi naziv Pozdrav suncu. U pitanju je solarna ploča u obliku kruga izgrađena od nekoliko stotina višeslojnih staklenih panela postavljenih na betonsku površinu koja preko dana upija sunčevu svjetlost, a tokom noći uz njenu pomoć kreira nevjerovatne svjetlosne efekte. Ali vratimo se ipak sada na dan, jer u Zadru još ima svašta da se vidi.
Prije svega, tu je stara luka Foša koja se nalazi na samom ulazu u srce grada. Njena vrata ukrašena su raznim detaljima, a vjerovatno najzanimljiviji od njih je lik Svetog Krševana na konju, zaštitnika grada Zadra, kao i veliki monumentalni lav. Tu su i brojni trgovi grada, poput Narodnog trga koji predstavlja centar grada već više od 500 godina, trga Petra Zoranića posvećenog ovom slavnom zadarskom piscu, kao i trg Pet bunara sa kapetanovom kulom sagrađenom u 16. vijeku. Iako bismo Zadru mogli još dosta toga da kažemo, predlažem da ovo naše putovanje završimo ovdje uz, kako je Alfred Hitchcock nekada rekao, najljepši zalazak sunca na čitavom svijetu. Nadam se da ste uživali u ovoj priči i da vas je motivisala da i sami dođete u ovaj grad koji sam ja posjetio već peti put, i svaki put kada dođem ovdje doživim, čujem, vidim i naučim nešto novo, jer Zadar je prosto takav grad koji će vam uvijek podariti neke nove, ali jednako lijepe emocije. Ja vas sada ostavljam da uživate u ovom prekrasnom zalasku sunca, a mi se vidimo u nekoj novoj priči sa putovanjem.